pozvala gospođa Božana, sa samostalnim sindikatom Hrvatske, zato da kaže o posljedicama deregulacije radnog druge su ove strane. Počeli ste svi sa nekim sličicama, imam sličicu dvije. Mečakinja i njezin dečko su u zdravstvu, dakle u javnom sustavu, tražili, obijali dakle, pragove komisije i sve ostalo, tražeći specijalizaciju. Kad god su razgovarali sa komisijom, naravno odvojeno, svako je svoju specijalizaciju u medicini tražio, obavezno je pitanje njoj bilo da li ima namjeru imati obitelj, djecu i ostalo, nju to nikog nije pitao. Nju su to pitali, njega to niko nije pitao. Dakle, u javnom sustavu, već smo rekli da je problem privatni, e sad možete misliti što to znači u javnom sustavu. Naravno, ja kao sindikalistica kažem, nek to problematizira, rekla si ti luda, pa nikome neće zaposliti. Dakle, niko ju neće zaposliti i niko neće problematizirati takvo stanje. Prije par godina smo bili u Norveškoj, oni su nas ponosom, dakle, kao društvo, istakli upravo činjenicu da su par godina prije toga donijeli zakon po kojem članovi uprave moraju biti 50% žene. Mi smo pitali njihovu pravobraniteljicu kako su to uspjeli uopće progurati kod njih. Onda su oni rekli, argument je bio, pošto žene imaju otprilike nešto veći isto udio kao i kod nas od 50%, dakle ako se ne ide na izjednačen broj predstavnika uprava i u državnim tvrtkama i u privatnim tvrtkama, naprosto bi poslodavac bio prikraćen za kvalitetu 50% svoga stanovništva. Vrlo jednostavno se čini, ali kod nas apsolutno neprimjereno. Kad smo spomenuli već Zavod za zapošljavanje, ja već jedno 2-3 godine vodim bitku s njima. Dakle, niko nije uočio da na Zavodu za zapošljavanje imate obrazac za prijavu potrebe za radnikom za poslodavce, gdje se nude ugovori na neodređeno vrijeme, ugovori na određeno vrijeme, dakle zamjena za odsutnog radnika, ne znam, privremeni povećanje obima posla i tako dalje. Uredno se ispod toga nudi ugovor o djelu. Ugovor o djelu. Dakle, riječ je o HZZ-u, javnom servisu, javnoj instituciji koja uredno nudi ugovor o djelu. I na moje pitanje da to ne može nuditi jer je riječ o zapošljavanju, radnim odnosima i svim ostalim, kaže ti si protiv toga da ljudi rade. Dakle, činjenica da ljudi rade i nekakvu pinku zarađuju na bilo koji način je očito ovim institucijama kod nas dovoljno. Navodim to samo primjer naprosto na ovu situaciju o kojoj govorimo. Dakle, sindikati su u cijeloj priči oko zakona o radu ostali sami i meni je jako drago da sam pozvana na ovaj okrugli stol, konačno se osjećam negdje među nekim sa istomišljenicima, jer je ovih godinu i nešto dana rada na zakonu o radu zapravo tragično. Tragično je utoliko što su javne vlasti iznjedrile jedan zakon koji je, ima upravo ovaj oblik zahvaljujući i savjetima pojedinih institucija u Hrvatskoj. Dakle, oni su razgovarali i sa sucima, pa onda na nekoliko mjesta vi u zakonu imate zapravo sprječavanje pristupa sudu. Uvođenje obaveznih arbitraža i tako dalje, protiv čega se mi žestoko borimo. Razgovarali su sa inspekcijom rada, razgovarali su sa katedrama radnog prava različitima, tako da evo osobno mogu reći da mislim da je tragična uloga zapravo katedra radnog prava i pojedinaca. Ja sam rekla da sam ja neko, ja bih zabranila bilo kome ko sjedi za katedrom na bilo kojem predmetu da kroji sudbinu radnika, da nema pojma što to u praksi znači. To za dobro ovo? O tom potom, ne ulazim u to, ali naprosto je činjenica da mi imamo posla sa takvim stanjem, odnosno da se pregovaram neko ko nema nikakvu odgovornost za posljedice. Sad dolazim na situaciju to da smo mi već kod sindikati prokazani kao kočničari promjena i kao oni koji zapravo sprječavamo da ljudi rade, a ljudi su voljni raditi pod ovakvim pritiskom broja nezaposlenih pod bilo kojim uvjetima, a mi me to sprječavamo da oni rade. To što se tiče naprosto klime pregovaranja, odnosno nisu to ni pregovori, to je naprosto rad tripartitne grupe za izradu zakona o radu. Međutim, ono što je naš ministar rekao na prvom sastanku, a to je da poslodavci ne poštuju zakon o radu zato što ga ne mogu poštovati, to vam odražava kompletno stanje tih godinu dana rada. Dakle, vi ste sad dobili zakon koji naprosto legalizira dosadašnje nepoštivanje zakona o radu. Jer sad je poslodavac po tome uvijek u pravu. Uvijek u pravu. Kad god mu dođe inspekcija rada, on je u prekršaju, jer on može mijenjati odluku o radnom vremenu unaprijed, kak ti ne može unatrag, ali ako vodi duple šihte za računovodstvo, zašto ne bi vodio duple šihte o prisutnosti na radu. Tako da, kad govorimo o ženama, više fleksibilnosti pogađa naravno više žene.
neovisno o činjenici da smo rekli da smo tu jednaki, ali ako vi imate zapravo društveno nejednaku poziciju žena i muškaraca kod nas još uvijek, vi onda imate i različite posljedice određenih istih instituta koji se primjenjuju na sve. Što se tiče samog Zakona o radu, dakle, mi smo tražili prethodno upravo taj društveni pristup, društveni interes i društveni trošak. Pokušavali smo ići na varijantu što se nešto sad čini poslodavcima jeftinije, sutra je to i njima i nama skuplje. Dakle, vi morate isfinancirati proračun da bi mogli isfinancirati one koji su egzistencijalno ugroženi ako nisu u stanju živjeti od vlastite plaće. Međutim, taj društveni pristup zapravo niko nije prihvatio osim nas samih, što je također tragično, jer zapravo ne možete dobiti nekakvu kritičnu masu nekih koji misle na sličan način i zapravo pritiskaju argumentima da stvari u promjenama idu u određenom smjeru. Statistika nedostatna. Vi najbolje znate da nam statistika, pogotovo rodna, kasni i po 2 godine, a u masi instituta zapravo tu ne postoji nikakav pristup rodni, dakle, o agencijskim radnicima. Mi smo tek nakon 10 godina sad od postojanja toga instituta, dakle, od 2003. godine imamo ga Zakon o radu. Na sindikalni zahtjev je ušla statistika s kojom se sad ministar hvali, a nju ćemo tek vidjeti negdje početkom 4. mjeseca za prošlu godinu, a i ona je po nama nedostatna jer je taj pravilnik vrlo štur. Naime, o čemu je riječ? Dakle, vi da bi mogli tvrditi da je raditi preko agencije mogućnost da uđete iz nesigurnih oblika ka sigurnijima, to znači da vi uopće imate mogućnost trekirati, naprosto pratiti ljude koji ulaze u nesigurne oblike, koliko njih se, zahvaljujući nečemu, upravo uspijevaju prebaciti u nesigurnije oblike. Toga kod nas nema. Nema analitičkih podloga. Nema izračuna kako će biti posljedice ovakvog Zakona o radu na, recimo, fondove socijalne sigurnosti u mirovini jednog dana. I tako dalje. Jednu stvar na koju smo ponosni je da smo uspjeli spriječiti predlagatelja zakona da donese Zakon o povremenim poslovima, jer bi to tek bila tragedija. Dakle, tu smo se godinu dana s njima doista borili, priveli međunarodne kolege koji su rekli koje su posljedice, recimo, u Njemačkoj i na koji način, dakle, da vam ne raste broj radnih mjesta, nego se jedno radno mjesto dijeli na više ljudi od kojih ljudi ne mogu preživjeti. Dakle, raste siromaštvo, raste nejednakost i sve ono ostalo, a mi smo, hvala Bogu, dokazani kao društvo da su to upravo naši problemi. Ovakav Zakon o radu će naprosto samo pojačati sve te promjene. Što se tiče rasporeda radnog vremena, ajmo reći da je to ključna tema moja, ja ću samo u par riječi reći. Dakle, neki dan kad sam rekla u Eter da u oko 30 sektora praktično u Hrvatskoj zakon omogućava da vi radite 16 sati, dakle, i muškarac i žena 16 sati, to ljudima bio šok. Ja, budući da nisam pravnica, ja se mjesecima u ovoj našoj radnoj grupi borim da te nekakve pravne, kako bih rekla, institute ili pravne odredbe i sve ostalo pretočim na običnom čovjeku razumljiv jezik. Dakle, koje su to posljedice zapravo po ljude, da bi ljudi shvatili zašto će biti ugroženi sa ovakvim zakonom. Dakle, 16 sati rada. Naime, vi ste do sad imali u Zakonu o radu članak 3 je govorio o izuzetku od primjene radnog vremena, ali samo mogućnost kao kroz kolektivni ugovor. I to je taj smanjeni odmor dnevni, unutar 24 sata bi bilo 10 sati za izuzetne slučajeve u tim izuzetnim sektorima, pa znači izuzetna radna mjesta, sa 10 na 8. Sad kad ste digli, u članku 89 po prijedlogu, ste digli obavezu da se to uredi kolektivnim ugovorom. Dakle, to se primjenjuje na sve radnike u nekom sektoru konkretno. Jedini primjer koji je zapravo nama uspio izmijeniti ovaj opći propis je primjer Luke Rijeka. I ministar je rekao, mi ćemo vam dati sve što imamo, samo tražite, sve što mi raspolažemo. Mi smo rekli, ok, ko je još osim Luke Rijeka traži da se to izmijeni? Napisani zahtjev nismo dobili ništa. Dakle, temeljem zahtjeva Luke Rijeka se izmijenio opći propis sa 10 na 8 sati obaveznog odmora dnevno, s tim da, naravno, više nije ograničenje kroz kolektivni ugovor, nego neposredno primjenjujete zakon. Što je prestrašno, jer ste vi sad u Luci Rijeka, mi smo pribavili sami svojim vezama, što je to problem u Luci Rijeka, bilo je riječ o 5 radnih mjesta. I onda ste to uredili kolektivnim ugovorima da u vršnom opterećenju na tih 5 radnih mjesta kod izmjene smjena se može ići sa tim kraćim odmorom. Međutim, vi sad u Luci Rijeka možete raditi bilo ko 16 sati, radit ćete 3 ili 4 dana tjedno, jer smo svedeni na prosjek. Dakle, prosjek, to je onaj sistem jedno. Svijedemo sarmu, mislim, jedi jednu mesa, drugi jedu kupus. Prosjek koji se izračunava tek nakon 4 mjeseca. I sad, evo, vidim da sam vrijeme prekardašila, naravno, kad kreneš od općeg prema konkretnom. Evo, ovo je za početak. Dakle, u radnom vremenu je upravo ta vrsta fleksibilnosti koja, naravno, će se odraziti posebno na žene, već smo rekli, i zbog kojih razloga. Neće biti prekovremeno.
radit ćete 56 sati, a kad vam prođe 4 mjeseca ispaše da uopće nisi imao prekovremenog. A onda mi kaže nema većeg intenziteta. Ima dnevnog. Hvala.